Prva lansirna rampa, prvi torpedo, logičan nastavak niza je prvo svjetsko prvenstvo u potapanju brodova. Natjecanje u nekad popularnoj igri održat će se pored lansirne rampe kako bi se skrenula pažnja na derutno stanje u kojem je taj dio Riječke baštine. Uz dva papira na kockice i dvije olovke i najdosadniji su školski sati brzo prolazili, potapanja brodova dobro se sjećaju starije generacije, no priliku upoznati čari ove jedinstvene igre dobit će i mlađi Riječani. I to ni manje ni više nego na prvom svjetskom prvenstvu u potapanju brodova. Na prvenstvu koje je na rasporedu 25. ovog mjeseca nastupit će 64 natjecatelja, među njima i poznati Riječani, a svaki će natjecatelj dobiti navigacijsku opremu. Svaka ta pojedina navigacijska oprema znači sadrži jednu akreditaciju za svakog pojedinog natjecatelja, te papire znači sa poljima za igru, od kojih jedna sadrži znači pravila igre po kojima će se igrati samo prvenstvo, a drugi list sadrži znači popis borbene flote koja se ucrtava na sva polja. Dio opreme su i materijali s informacijama o povijesti Riječkog torpeda, a u skladu projekta organizirat će se i višednevna izložba, koju će organizirano obilaziti riječki učenici. Sve s ciljem podizanja svijesti o dijelu Rijeke koji bi uskoro mogao nestati. Čak jedna profesorica iz jedne osnovne škole rekla da je možda ovo i posljednja prilika da djeca vide te eksponate na mjestu gdje su nastali i na kraju krajeva lansirnu rampu koja je u takvom stanju, nažalost, da pitanje vremena kada je više neće biti. Izložba je samo korak do stalnog postava koji bi mogao zaživjeti sredinom sljedeće godine, a koji Rijeka zasigurno zaslužuje. Tužno je naime da je između ostalog prvi riječki torpedo izložen u Splitu. Ovakav jedan budući stalni postav, pa makar i u obliku depoa, dakle u obliku spremišta koje bi bilo otvoreno za javnost, bi nam omogućio da dobijemo i poneki od tih važnih primjeraka iz Splita. Dakle, eto, nama je ova akcija, za nas muzealce, početak jedne nove faze u muzealizaciji i u izlaganju našeg torpeda. Zanimljivo, prvi riječki torpedo nastao je 1866. 64 godine prije prve igre potapanja brodova. Stoga, ukoliko jedan grad na svijetu zaslužuje ugostiti prvo svjetsko prvenstvo, onda je to zasigurno Rijeka.